Veliki pozdrav svima, danas tri teme otvorit ćemo sa Tezosom, onda ćemo nastaviti sa projektom koji je napravljen na Tezosu, da vidimo ima li tu potencijal, može li se tu uzeti neka lova i treća tema biti će BNB, što se to događa sa BNB-em i tako dalje. Dobrodošli na kanal Kripto Teme, svakako ako pratite kripto vijesti, kripto novosti, cijeli ovaj kripto svijet, slobodno se možete pretplatiti i na ovaj kanal. Hvala vam najljepša svima i naravno ako želite još više ovakvog sadržaja i želite podržati razvoj kanala, jedan jedini like tu dolje ako date, puno ćete pomoći. Hvala vam najljepša svima ljudi. Bacamo se odmah se bacamo na Tezos. Sad je izašla vijest, svi mediji to prenose, malo se ide sad pumpati ta priča oko Tezosa, najveći shopping centar u Parizu, svega par minuta udaljen od Eiffelovog tornja. Svi dućani od sada primaju i Tezos kao sredstvo plaćanja. Jel tako da zvuči baš onako wow? Baš zvuči wow cijela ova novost i onda odmah u 24 sata Tezos je odmah je reagirao, znači sa 1.97 na 2.18, znači to je nekih 20 centi. 20 centi je cijena odmah skočila gore, a kad pogledamo cijelu ovu njegovu putanju, on je bio na 8,70, što znači četverostruko sa ove sadašnje ovdje cijene. Međutim, moje osobno mišljenje, nije financijski savjet, ne da Bože, nije kripto savjet, naravno ništa na ovom kanalu nije, niti financijski, niti kripto savjet. Međutim, što je ovdje meni, kad sam ja malo išao ovo prokopati, što je meni ovdje sad jako interesantno kod ovog projekta i gdje mislim da treba biti oprezan? Ok, super. Svi su objavili da je jedan od najvećih shopping centara u Parizu. Znači, evo ovdje čisto nešto o njemu. 10 minuta hoda od Eiffelovog tornja. Jedan od najvećih trgovačkih centara, znači u Parizu. 120 trgovina i restorana. Znači onako, top mjesto, jeli? I onda svi živi objave da su oni počeli primati preko aplikacije Lizi, da su počeli primati Tezos. I ja sad kažem, idem ja to sad malo iskopati, 110 dućana, ono, zvuči bombastično za Tezos. Međutim, ja mislim da priča ovdje nije Tezos. Ja mislim da je priča Lizi, odnosno ta aplikacija. Oni primaju mnoge kriptovalute. Ovdje se ne radi samo o Tezosu. Međutim, ljudi koji žele malo pumpati Tezos su iskoristili priču pa su rekli da baš zvuči dobro. Jedan od najvećih shopping centara u Parizu prima Tezos kao sredstvo plaćanja. Međutim, ova ekipa koja je lansirala ovu aplikaciju, znači Lizi, oni imaju Easy token i sad dolazimo do jako zanimljive stvari. Ja osobno recimo ovdje, možda će ovaj projekt ići puta 10, puta milion. Ja osobno recimo ne bi stavio ništa kad sam vidio ovaj ovdje dolje dio preraspodjelu tokena i to je jako, jako zanimljivo. Znači oni su sada u nekoliko runda pružaju ljudima mogućnost da ljudi u jednoj ranoj fazi kupe po povoljnijim cijenama njihove tokene i ovo rade kao što su radili mnogi. Ne možeš ti ljudima garantirati neke cijene. Pazite, oni su u private sale-u davali po 0,07 eura. Pa onda je runda 1, 0,013. Runda 2, 0,2 eura. Runda 3, 0,3. Znači, kogod kupuje u trećoj rundi po 0,3, već ovdje, znači, njemu se ne isplati prodavati ispod ove cijene, dok su ovi iz private sale-a već otišli na puta 4. I ako oni krenu prodavati iz ove ovdje sume novca, će se financirati njihova dobit. Ovo mi se ne sviđa jer ne može niko nikom garantirati u kojoj fazi će token doći do neke cijene, što znači kad sve te runde prođu, znači neko ko će kupiti po neko cijenu od 0,04, njemu se onda bi išao na x2, treba ići na 0,08, dok su neki otišli već na puta 10 i tako dalje. Tako da ovo mi se ne sviđa kod ovog projekta i mislim da je ovaj shopping centar samo jedna platforma, jedna njihova noga u guzicu, nazovimo,
koja je njima potrebna, ne zbog Tezosa, ovo je projekt koji je napravljen na Tezosu i to je za Tezos jedna lijepa vijest, samo jedna lijepa vijest, znači još jedna aplikacija je napravljena na Tezosu, rade velike stvari, sve super, sve pet, poštujem. Međutim, oni ovdje ipak igraju za sebe, oni žele easy token napumpati i mislim da neće biti dobro za neke krajnje investitore, za ljude koji će kasnije čuti za ovaj projekt i tako dalje, koji će onda možda krenuti kupovati da bi se svi ovi s početka naplatili. Tako da svakako, lijepo za Tezos što se na njemu radi, ali ova aplikacija, ja ću izbjeći i projekt i investiranje u ovo. Što smo još rekli ostaviti u ovom dijelu videa? BNB, znači BNB od Binance-a, evo kao što vidite BNB je ovdje na petom mjestu po koji market capu. Ono što je zanimljivo, evo sad malo cijene, 24 sata ide jako dolje, da vidimo na 7 dana, na 7 dana isto, dotakli su 278 dolara. Ono što je sad ovdje interesantno kod njih, opet se počelo provlačiti to pitanje da će ih opet SEC istraživati, da sa BNB coinom postoji neki problem i ne samo njih. Mjenjačnica Kryptomat. Najlakši način za kupovinu, prodaju i čuvanje kriptovaluta. Prvoklasna podrška, 23 svjetska jezika, izvanredna mobilna aplikacija, uskoro i Visa kartica i Earn sučelje. Samo zato jer čuvate kriptovalute na Kryptomatu, vi ćete zarađivati pasivno. Uzmite sada 20 eura bonus preko linka u opisu videa, a mi nastavljamo dalje. Rekli su da su oni idući nakon XRP-a i sad je to jedna mala negativna vijest. Međutim, rekli su da će istraživati sve žive projekte, ali da im je sad fokus na BNB-u. Tako da regulatori su bacili oko na njih, to je negativna vijest. Da li će se odraziti na cijenu, da li će možda za 10-20 dolara cijena ići još dolje, da se možda otvori neki dobar buy opportunity za BNB. Nemam pojma zaista koliko nisko može ići. Ovdje smo vidjeli u ovoj tu fazi, on je pao bio i na 266. Može li sad ići ovdje sa ovih 200, sa 280, još 10-20 dolara dolje? Zaista ne znam, međutim znamo sa ove cijene da se već vraćao jednom, da se vraćao jako, da je išao gore na 600 i nešto. Tako da možda i ovdje jedan dobar buy opportunity na ovim negativnim vijestima, jer mislim da je BNB, Binance, pa sad neću reći ono too big to fail, međutim zaista su veliki, tako da li mi sad ovdje možemo očekivati da oni mogu ići tek tako na X2, na jednom market capu koji je sada gdje su 46 milijardi dolara, znači on bi trebao ići preko 90 milijardi. U ovom trenutku možda je teško to očekivati, međutim na jedan long term možda razmisliti i o BNB-u kad se ove vijesti rasplamsaju i ako mu cijena još malo padne. U svakom slučaju gledamo se danas u još jednom videu.